Crni sabat je ceremonija okupljanja praktikanata, poganskih rituala, najčešće se vezuje uz vještice. Podaci o okupljanjima vještica na sabat datiraju još iz srednjeg vijeka, da bi tokom 18. stoljeća sa razvojem prosviteljstva takve pojave uglavnom prestale biti gledane kao realne i preselile se u sferu pučkih legendi i bajki. Riječ sabat prvi koristi Nikola Đakperius u dijelu Bić opsjernih heretika. Značenje riječi nije objašnjeno, ali pretpostavlja se da dolazi iz izraza sabarius, koji je katkad identificiran sa grčkim bogom Dionizom, što sabat dovodi u korelaciju sa drevnim orgijama bakanalijama. Prema vjerovanju, takozvani let na sabat bio je način da se stigne na veliki i prostorno udaljeni sastanak sa Sotonom. Takvi sastanci održavali su se u noći na usamljenim mjestima. U prošlosti su se vodile rasprave o tome na koji način sudionici sabata dolaze prisustvovati sastancima, odnosno jesu se na sabate prenosili u duhu ili tjelesno. Sveti Augustin je pisao da demoni mogu prenositi svoje štovatelje nevjerovatnom brzinom, dok se sveti Toma Akvinski i sveti Bonzoarta vjerovali u mogućnosti čarobnjačkih letova. Sa obzirom da Sotona, kako se vjerovalo, imitira Božja djela i čuda, let vještica uspoređivao se sa mističnom Pavlovim uznesenjem u treće nebo od 15. do 17. stoljeća. Pojedini su znanstvenici nastojali empirijski istražiti i objasniti periodu vještičijeg leta, pa su ga nastojali predstaviti kao iluziju izazvanu drogama. Tvrdilo se da čarobnjaku i vještici za letenje služe razne masti kojima maže tijelo, a koje pripremaju od tijela nekrštene djece. Drugi autori dovodili su vještičji let u vezi sa bilokacijom, a jedan od zagovornika te teorije bio je okulist Elius Evola. Prema vjerovanju, vještice su slavile poganski obred, poznat kao kolo godine. Takvi poganski obredi simbolizirali su odnos čovjeka i prirode, ciklus godišnjih doba i rast i umiranje, te ponovo rađanje svega u prirodi. Središnja mjesta u sklopu vještičijeg kalendara činile su svetkovne sabata, koji je bilo 8 raspoređenih tijekom godine, a uglavnom su korespondirali sa izmjenom godišnjih doba. Prva svetkovna sabat održala se 31. listopada i nazivala se Samahan, poznata i kao Halloween, noć vještica. Ova svetkovina označavala je službeni kraj ljeta i početak zime. To je noć kada je moguće najlakše uspostaviti vezu sa duhovima. Druga svetkovina slavila se 21. prosinca, za vrijeme najdulje noći u godini. Prema paganskom vjerovanju to je vrijeme gozbi i veselja, kada se kiti kuća i mlado drvo koje simbolizira novi početak.